šum, šume. Znači, vjetar u kosi. Znači, nalazimo se na 42.920 metara kvadratnih šume. I krećemo bilježniku. Provjeriti drveće, se vidi da je visoko kvalitetno. Evo, ovo se može odrezati. Pa da, to ti adventureri. Znaš šta, mislim da smo mi negdje na 800 i nešto metara, 100%. O, 873, nevjerojatno. Zletišće Coprnic. Kaj nije Coprnica, Vještica? Pa gdje su Vještice? Jebote, ovaj meni snima video, pa neću video, pa neću video, pa neću, pa neću, pa neću.